Kontinentalna hokejaška liga nastala je iz ruskog prvenstva 2008. godine. Od samih početaka natjecateljski koncept KHL-a sličan je onome u NHL-u. Zapravo i danas je KHL organiziran znači u istočnu i zapadnu konferenciju, znači slično kao i NHL. Svaka od tih konferencija podijeljena dodatno u divizije. Razlika je znači što nema 3 divizije kao u NHL-u, nego su 2 divizije. A međutim sustav natjecanja je prilično sličan, znači momčadi unutar iste divizije igraju veći broj utakmice, a sa ostatkom lige igraju po 2 utakmice. Tako Rusi su zapravo odlučili su ne razgrivati toplu vodu, nego su nastavili kopirati ono što zna da u svijetu prolazi. Divizije KHL-a dobile su imena po poznatim ruskim hokejašima. Tako postoje divizije Arkadija Černjiševa, Valerija Harlamova, Anatolija Tarasova i Sivoleva Barbova. Ti su ruski hokejaši i treneri postali legende još tijekom Sovjetskog saveza. Upravo je ta tradicija hokeja potaknula Ruse da osnuju KHL. Naime, njihov je savez želio vratiti mnoštvo domaćih igrača iz NHL-a u vlastito natjecanje. Recimo igrači poput Radulova koji čak, moglo bi se reći, nije da nije uspio u NHL-u, nego je za svoje igračke kvalitete mogao dobiti veći novac igrajući u Rusiji nego u NHL-u. To je izbio veliki spor između NHL-a i KHL-a gdje je morala i Svjetska hokejaška federacija intervenirati i posredovati. No i velik broj sjevernoameričkih igrača odlazi u KHL zbog prevelike konkurencije u NHL-u. Iako je mnogo sličnosti između ove dvije lige, postoje i neke vrlo važne razlike. Kako je KHL krenuo kao nacionalno prvenstvo, infrastruktura, organizacija i prava igrača još uvijek zaostaju za NHL-om. Najveća je razlika naime u proračunima klubova. Ruski klubovi imaju proračune od recimo nekih $10 milijuna godišnje pa do onih najbogatijih koji bi došli do $50 milijuna, čime automatski znači postaju konkurentni i privlačni igračima iz Europe kao i nekima iz Sjeverne Amerike, dok s druge strane NHL klubovi imaju još više novca. Uz proračune nekolicina klubova KHL-a nema ni adekvatnu infrastrukturu koja je temelj profita NHL klubova. Niko od njih još nije sve potpuno stabilno, ima tu još nekoliko klubova koji nisu na željenoj razini ni po broju gledatelja, ni po infrastrukturi koja ih podržava, ni po organizaciji. Znamo, bude izvještaja prvenstveno kanadskih, američkih igrača koji se vraćaju iz Rusije da tamo stvari nisu na onakvoj organizacijskoj razini kako su navikli u NHL-u. Kako se krajem prošle godine počelo pričati o ulasku Medveščaka u KHL, ako do njega dođe, klub će se morati priviknuti na mnoge promjene. Medvjedi će u tom slučaju vrlo često imati turneje po Sibiru i tada će gostovanje navijačima biti izrazito otežana. Očekuju ih utakmice, ako bi znači došli tamo protiv najjačih svjetskih momčadi izvan NHL-a. Tu jasno vrti se više novaca, okruženje, znači u dosta klubova su tu velike dvorane, znači tu ima nekoliko dvorana preko 10.000 mjesta sličnih našoj areni. A opet s druge strane vidjet će i nekakva mjesta za koje velika većina ljubitelja hokeja nije nikad ni čula. Medveščak će svoju marketinšku strategiju morati prilagoditi KHL-u, no i sam KHL treba napraviti puno kako bi postao marketinški konkurentan NHL-u. Većini su ruskih klubova najveći sponzori naftne kompanije, zato financije klubova uvelike ovise i o svjetskim gospodarskim kretanjima. Ono što je obilježilo prošlu godinu u KHL-u bila je tragična zrakoplovna nesreća Lokomotiva iz Jaroslava. Usprkos svemu, KHL ima vrlo dobar potencijal i mnogo mogućnosti za napredak. Ja očekujem prije svega napredak u organizaciji, znači da se recimo ne događaju stvari da se momčadi voze po Europi sa zastarjelim avionima, znači da organizacija bude. Oni će tu prije svega morati poraditi znači, na organizaciji lige kako bi dosegli što bliže razinu NHL-a. Nadamo se da će se čelnici KHL-a u narednim sezonama pozabaviti organizaciji i da će liga dosegnuti željeni broj od 24 kluba. U tom bi se društvu vrlo vjerojatno mogao naći i Medveščak. A hoće li KHL ikada prestići NHL? Prosudite sami.